za taj stav uglavnom govorio? Pa to je još jedna indikativna najava. Znači imali smo prije nekoliko dana otvorenu prijetnju Andreja Plenkovića DORH-u da se ne petlja u rad vlade, nego da se bavi svojim poslom. To je neviđeno u demokratskoj Hrvatskoj. To nije bilo u doba znači, prijašnjih premijera i predsjednika država. Nepojmljivo da se to danas događa 2024. godine. S druge strane, ova izjava samo pokazuje da vladajući, očigledno na čelu sa državnim, novim državnim odvjetnikom, žele sačuvati status quo. A to znači zaštititi svoje ljude, ljude iz svojih redova, kako ih ne bi ruka pravde dohvatila. Kaže jučer Andrej Plenković, ovo što su izašle ove poruke, to je korupcija. Pa najlakše je okrenuti pilu naopako. Nažalost, mislim da je upravo korupcija ono što se događalo i što te poruke otkrivaju, a to je tajni sastanci, očigledno pogodovanje suca Turudića određenim skupinama ljudi. Ja bih ipak rekao da je to korupcija, a ne ovo što je izašlo u javnost, odnosno što su novinari otkrili.